Ljudi nam često pišu. Šalju pisma, poruke, ispovijesti. Kažu, imam priču koju nikome nisam rekao. Ovo se dogodilo mojem tati. Moja baka mi je pričala. Tako su nastale ove epizode. Ispričane od srca, snimljene kao šapat prošlosti. Ovo su priče koje nikad nisu stigle u novine, ali su ostale zapisane u dušama. Dobrodošli u naš novi serijal, Neispričane priče iz prošlih vremena. Ako osjećate da ove priče govore i o vama, pritisnite pretplatu. I ako i vi imate svoju priču, kratku ili dugu, pišite nam dolje u komentarima. Također napišite sviđaju li vam se ovakve priče koje vraćaju u prošla vremena, kao i naše pjesme i melodije. Epizoda 1. Vrata koja nitko više ne otvara. Ovu priču nam je poslao Petar iz Zagreba. Kaže, ovo se dogodilo mome ujaku. Nikada nije govorio o tome. Samo meni je rekao jer sam prošao kroz slično iskustvo. Zagreb. Travanj 1978. godina. Jedna zgrada u Zagrebu, drugi kat. Stan broj 7. Krešo je imao 26 godina. Radio je u pošti, raznosio poštu i znao svakog susjeda po imenu. Subotom navečer svirao je kontrabas u kafani. Nosio je čiste košulje i cipele koje je sam glancao. Kosu je razdijelio po sredini, učvrstio uljem i svakog jutra češljao do savršenstva. Majka mu je govorila da izgleda preozbiljno, a on bi slegnuo ramenima i rekao, mama, nemoj me, to se sada tako nosi. 3 mjeseca, svaki dan, istim putem. I svaki dan zastane pokraj stana broj 7, ali nije ni slutio da tamo živi jedna osoba koja će promijeniti sve. Tamo je živjela Marija. Imala je 23 godine. Radila je u prodavaonici ploča. Poznavala je svaku pjesmu iz izloga. Znala je točno gdje koja na polici stoji. Kupci su je zvali Enciklopedija s osmijehom. Dolazili su i kad ništa nisu kupovali, samo da je slušaju kako priča o pločama. I ona je 3 mjeseca čekala da netko pokuca. Počelo je glupo, kao što sve važno u životu počne glupo. Kafana, subota navečer. Marija s prijateljicama slavi rođendan. Krešo svira. Pogledi se susreću. U pauzi Krešo priđe Mariji te netko spomene neki bend, nisam zapamtio koji, jer je ujak promrmljao sebi u bradu. Dobar je, kaže Krešo, ali to više nije to. Marija se nasmije i ispali. A kaj ti znaš o njima? A Krešo ljutito dobaci, a ti kaj znaš o sviranju? Ti samo prodaješ ploče. Marija ustaje, uzima čašu vina i polako je izlije po njegovoj košulji. Ti ne razumiješ ništa o glazbi, a ti ne razumiješ ništa o životu. Otišla je. On je ostao. S crvenim mrljama na bijeloj košulji i osjećajem da je napravio najveću glupost u životu. Sljedećih dana nije mogao spavati. Istraživao, pitao, saznao tko je i gdje živi. Kad gledaj slučajnosti stan broj 7, i to odmah ispod njegovog stana,
cat, ispod. Svaki dan u 18:30 završava smjenu i penje se do 3, ali uvijek prođe preko 2. Zastane ispred njenih vrata. Čuje baladu. Katkad je čuje kako tiho pjeva. Uvijek ista pjesma. Glas joj je bio lijep, baš kao što je i mislio te večeri u kafani. Možda sutra, govorio je sebi. Možda sutra ću pokucati i reći da sam se prevario i da sam pogriješio. A Marija, mislim da je čula njegove korake. I kako zastane. Ali neki dani odluče sve. 15. lipnja. Marija je dala otkaz u prodavaonici. Brat dolazi iz Toronta. Kupio je obitelji karte. Idemo svi. Nova zemlja, nova prilika, novi život. Imaš 3 dana da spakiraš, rekao joj je brat. Avion je u ponedjeljak. Sad se pitate kako je Krešo znao ovo, pa Marijina prijateljica mu je tek kasnije sve prenijela, a sada nastavljamo dalje sa pričom. Krešo dolazi kući ranije, u džepu ključ od stana. U mislima riječi koje će konačno reći. Konačno odluči spustit se do vrata broj 7. Spusti se kod vrata broj 7 kad vidi da su odškrinuta. Stan je bio prazan. Na podu jedna kazeta. Bez omota. Bez naziva. Pokraj nje list papira. Možda se nismo razumjeli u kafani. Ali ovdje ćemo se bolje razumjeti i žao mi je što se ovako završilo. Možda bude opet prilike da popričamo o glazbi. Na traci njezin glas. Tiho. Bez treme. Kao da pjeva samo za njega. Krešo još živi tamo. 3. kat. Kazetu čuva u ladici noćnog ormarića. Nikada je nije ponovno pustio. Kaže, boji se da će se traka istrošiti. A što je sa stanom broj 7? Stanari dolaze, odlaze. Nitko ne ostaje dugo. Kažu da čuju tihu glazbu iz zidova. Uvijek neka balada. Uvijek isti glas. Krešo je pokušao pronaći Mariju. Pisao u Toronto svojim prijateljima. Kao da je isparila. Petar kaže da ga je ujak rekao na kraju, znaš što je najgore? Što nikada nisam saznao čekali da pokucam. Ili se samo slučajno nalazila pokraj vrata kad prolazim. Ako vas je ova priča dotaknula, pretplatite se. Nova priča je već sljedeći tjedan. A možda se i vi u nekim od priča što slijedi pronađete. Zato nemojte propustiti. A sada, za kraj, poslušajte melodiju koja najbolje opisuje tugu. Onu tihu, onu što ostane kad riječi više nisu dovoljne.